međutim, eto, to je taj lovački instinkt na talente koji prijatelj Zrinko isto tako posjeduje. Posjeduje. Čak možda i jači nego ja. Dobro, do sada je taj slučaj bio sretan pobjedom na jugoslavenskom natjecanju, a kako će biti, nemojmo prognozirati. Ne. Ali da čujemo pjesmu sad. Ajde, možeš ti? Može. Stisni play pa nek ide. Upaljene svijeće, darovi se dijele.
instrumenta u stvari sviraš? Pa ne znam, sviram sve sa tipkama i violinu. Sve što ima tipke nije ti strano? Što? Nije mi strano, da. A sviram violinu, a ima jedna velika ljubav moja. Zapravo moja najveća simpatija su prema gitari. Gitaru nikad nisam uspio savladati dovoljno. Onako sviram ju tek toliko da se mogu na njoj snaći. Ali jako volim gitaru. U nekom bendu ne bi mogao svirati gitaru. Ne bi mogao. Ne bi, morao bi vježbati. Onda bi mogao.